Rukometašice Osijeka nisu u najboljoj poziciji na ljestvici prve lige ove sezone i nalaze se u opasnoj zoni među pet ekipa koje se bore za ostanak. Ipak pogled u budućnost je svjetla, a u upravi kluba dosta se toga promijenilo u radu s najmlađim kadrom pa i selektiranju prve ekipe. Dosta je mladih igračica koje imaju veliki potencijal, a tek trebaju ove sezone se iskazati i zamijeniti neke dosadašnje iskusne rukometašice. Cijeli projekat je krenio dosta dobro. I sama otvaranje je bilo možda predobro sa Lokomotivom, a onda nam se izdogađalo niz drugih stvari. Prije svega prvo je bilo nešto bolesti, pa je onda na kraju smo došli u situacije da je Dora, ono, čestitamo, jer naravno da čestitamo, ali nam je žao, ostala je trudna. Ostali smo bez Ješčinovića, ostali smo bez Zagošća koja je svojim putem krenila. Tako da smo tu ostali bez te tri igračice koje su na neki način nositelji trebali biti pomoć tome. Bilo je dosta bolesti iz ostanaka, ekipu su napustile i najiskusnije Dora Lacković i Josipa Jerčinović. U klubu rade i na zamjenama i očekuje se dolazak nekih pojačanja već ove zime. 21 igračicom smo razgovarali sada, da bi sad pokušali ovo proljeće da na neki način malo osnažimo, bar sa dvije igračice da osvježimo dvije, tri. Na kraju mislim da ćemo uspjeti malo proširiti kadar. Ja kažem, to ne može u ovom trenutku biti pojačanje, to može biti prinova dok god se ne pokaže. Kratak je vremenski period, ali više da imamo možda veću rotaciju zbog tih mogućih bolesti i povreda, evo, to je nekakav cilj, pa ćemo, mislim da bi ovih dana mogli riješiti bar jednu igračicu da na neki način malo pojačamo tu konkurenciju. U klubu su posložili rad u svim segmentima, od struke, povećanja treninga, kondicijskog i medicinskog rada, i djevojke doista imaju sve uvjete potrebne za vrhunski rad. Odlično s njima radi i trener Tomislav Rešitski, a igračice kada su u najboljem izdanju mogu pobijediti svakoga. Cilj same legende kluba Zdenka Kordija je uskoro vratiti Osijek u vrh hrvatskog rukometa. Želimo napraviti jedan iskorak već ove godine, i upravo što sad slažemo i u kancelariji, u svim segmentima slažemo klub, želimo ga posložiti sa tim ciljem, jer ajmo ruku na srce, niti nekom predsjedniku, niti sponzoru, niti treneru, niti sportskom direktoru, niti igračici nije nikome cilj biti, niti gledateljima biti oko ekipe koja se bori za opstanak stalno. Znači, želimo napraviti jedan iskorak, želimo biti realni u tom iskoraku i ne želimo pričati da ćemo mi sad za 6 mjeseci napraviti ekipu koja može napadati na ne znam kakve velike rezultate, ali da želimo napraviti jedan iskorak i na tablici i u kvaliteti. Ostanak je najvažniji ove sezone, ali u klubu vjeruju kako će rezultat biti nešto bolji prema sredini poretka, a onda od ljeta i pokušaj proboja u gornji dom ljestvice. Pokrenut je rad s najmlađima u 8 osječkih dječjih vrtića, master projekt pod nazivom Vrtko u suradnji s HRS-om i EHF-om. Stoga budućnost za osječki ženski rukomet nije upitna.